mračno i završava. Evo, ja bih sad pitao gospodina Mesića, vi ste bili predsjednik Hrvatske u 2 mandata i pred ovu tribinu nedavno ste izjavili da ste i dalje na funkciji otišli u Moskvu na Dan pobjede. Da li bi to bilo moguće da odluči predsjednik Hrvatske, zemlje koja je članica Europske unije i NATO-a, a u svjetlu svih ovih okolnosti u kojima se ove godine obilježava Dan pobjede? Pa mislim da bi bilo moguće, jer na kraju to ovisi o onome tko mora donijeti odluku. Jer moramo znati šta mi u stvari sada slavimo. Mi slavimo pobjedu antifašizma nad najvećim zlom koje je zadesilo u povijesti ovu planetu. I ako bi se išlo u Moskvu, onda se ne slavi ni jedan režim. Dakle, fašizam smo ili nacifašizam smo pobjedili u Drugom svjetskom ratu i dobro je da se podsjetimo. Jedni su to proslavili u Normandiji, iskrcavanjem u Normandiji, drugi to žele proslaviti u Moskvi. I ja mislim sasvim bi bilo u redu da se i na najvišoj razini proslavi. Jer na kraju moramo biti svjesni u kojim opasnostima smo mi danas. Neofašizam se pojavljuje u raznim dijelovima Europe. Njemačka je, mislim, taj problem riješila tko je pobjedio u Drugom svjetskom ratu, tko je izgubio. U Njemačkoj se o tome više puno ne govori jer su stvari jasne. Međutim, kod nas na ovom našem prostoru imamo dovoljno ljudi koji žele od pobjednika napraviti poražene, a poražene proglasiti pobjednicima. Oni koji su ubijali 4 godine žele ih amnestirati za 4 godine ubijanja, a oni koji su poslije rata, dakle, doživjeli to da su neki i prihvatili osvetu. Dakle, neki su, ali za jedno kratko vrijeme, prešli granicu dozvoljenog. Ja sam imao jedan sukob sa talijanskim predsjednikom Republike koji je prigovarao za takozvane fojbe u Istri, gdje su kao krvožedni sklavi, tu spadamo mi svi, ubijali te mirne fašiste i bacali ih u fojbe. Ali ne kažu koliko godina su ti fašisti punili te fojbe. Evo samo da se podsjetimo za jedno selo iznad Opatije, svi znate za Opatiju, selo Lipa, koje je do kraja hrvatsko selo. Fašisti su pobili čitavo selo, 269 ljudi, žena i djece, bacili su u vatru i spalili. Dakle, moramo reći što mi sada slavimo, odnosno koje evociramo uspomene. Uspomene pobjede nad najvećim zlom u svjetskoj povijesti. Neki toga nisu svjesni upravo zato što žele falsificirati povijest.